Na nastavu su se vratila jutros djeca 4. razreda jedne zagrebačke osnovne škole. 5 dana su bojkotirali nastavu zbog neprimjerenog ponašanja učenika koji je u školu premješten. Svemu je prethodio sastanak s roditeljima u uredu pravobraniteljice. Pravobraniteljica za djecu Helenca Pirnat-Dragičević, naša gošća. Dobro vam jutro. Dobro jutro i vama. Dakle, dobro je što je došlo do dogovora. Kako je postignut dogovor s roditeljima? Pa ono što vam mogu reći je da je jučer u našem uredu u Zagrebu održan sastanak na kojem su bili prisutni predstavnici svih institucija, odnosno dionika koji su uključeni u rješavanje ove situacije. Bili su prisutni i odvjetnici roditelja, znači i s jedne i s druge strane. Radi naravno zaštite privatnosti djece, posebno učenika osnovne škole, ne mogu detaljnije, ali ću reći da je sastanak bio konstruktivan, da smo dogovorili određene mjere koje će osigurati jedno sigurno okruženje za sve učenike toga razreda, odnosno koje će, nadam se, i zaživjeti evo već danas krenuti u realizaciju, da nam se zapravo djeca vrate u školu. Moram također reći da je zapravo to meni izuzetno bilo važno iz razloga što smo ovdje imali jednu nesretnu djecu, znači djecu koja ne ide u školu, koja ne zna možda niti točno što se događa, zašto, na koji način, pa je to evo izuzetno važan dogovor. Znamo što su roditelji tražili. Tražili su jamstvo da će njihova djeca u školi biti sigurna. Bio je pritisak na institucije, odnosno prozivanje institucija da nisu dobro odradile svoj posao. Resorni ministar se time ne slaže. Kaže da su napravili sve što je u mogućnosti po protokolima, barem ono što možete u ovom trenutku komunicirati. Dakle, znamo da dječak ima pomoćnika u nastavi i vjerujem da postoji još tim ljudi koji će se baviti s njime da to ponašanje ne bude više neprimjereno. Pa ono što moram reći da svakako sama reakcija koja je prethodila ovoj cijeloj situaciji možda nije bila pravovremena i nije bila cjelovita. I upravo zbog toga se kao reakcija na to javlja zabrinutost roditelja koja je po meni razumljiva. Naime, svaki roditelj želi da jamstvo da će njegovo dijete u školi biti sigurno i biti zadovoljno. Ono što je važno je da smo na ovom sastanku koji ponovno kažem je bio konstruktivan, krenuli smo što se sada može napraviti. Kažem, imamo zakašnjelu reakciju, ali što sada? Ono što je važno je da se i svima, odnosno prije svega dječaku, pruži pomoć sada i odmah, odnosno da se osigura, a to je upravo ove mjere koje smo dogovorili, ove neke aktivnosti dodatne uz, kao što ste rekli, pomoćnika u nastavi, koji će se provoditi u školi, a koje će djeci osigurati sigurno okruženje. Ovo kad kažete pravovremene, naravno, učinjeno je sve što se može učiniti i što se treba učiniti sad prema zakonu. Međutim, nije se odreagiralo pravovremeno, neke reakcije su zakašnjele i što se onda događa? Onda imamo, dakle, problem se pretvori nekada u agoniju. Mislim, moramo reći, ovo je treća škola, ako se ne varam, u koju dječak dolazi. Ali na čemu bi trebalo biti fokus? Mislim, i na njegovom ponašanju, na pristupu, dakle, njemu, da ne bi neugodnost imala ostala djeca u razredu. Prije svega treba reći da nijedno nasilno ponašanje, pa tako niti ponašanje ovog dječaka, ne nastaje preko noći. I da tu imamo zakašnjele intervencije, zakašnjelu i prevenciju i ovu ranu intervenciju. Znači, nisu prepoznati rizici kod dječaka koji bi mogli, odnosno kako bi se stručne institucije mogle poduzeti zapravo one neke odgojne i stručne intervencije koje ne bi dovele do
nekakvog ponašanja agresivnog i nasilnog. To je općenito izuzetno važno i to je ono na što apeliram, rana intervencija i prevencija, znači otkrivanje, utvrđivanje rizika kod djece, jer se to može rano prepoznati ako se sa djecom radi, onda ne dođe do eskalacije. Naravno, riječ je o djetetu koje ima 9 godina. Ovdje je riječ o djetetu koji je izuzetno mlado, međutim ja govorim općenito o takvim situacijama kada dolazi do, jer ovo nije ni prvi ni jedini slučaj gdje imamo narušenu ravnotežu, nekakvu sigurnosno okruženje ili sigurnosnu situaciju u razredu. I te se situacije u pravilu sve rješavaju i sve su se riješile. Ono što je ovdje zapravo alarmantno, odnosno ono što je meni, što sam rekla, došla je točka do usijanja, alarmantno je bilo to što nije išlo na bolje, što se nije u dovoljnoj mjeri, nije bilo pomaka, stajali smo na mjestu, svi su bježali od odgovornosti, svi bježe od zapravo nasilja, od odgovornosti, od svega, i zapravo time smo djeci poslali poruku i šaljemo im poruku da odrasli nismo u mogućnosti i nismo u stanju zaštititi ih, što naravno posljedično nije dobro. Ima puno slučajeva i nasilja i mobinga među djecom i tako dalje, koje se svakodnevno rješavaju u školskom sustavu, ne eskalira baš sve u javnost, pa hoću reći, nije slučajno da je ovo ovako eskaliralo, jer jedan dugi period nije bilo poboljšanja. Dakle, pa upravo to ja govorim, to je alarmantno, što kroz duže vrijeme nije bilo pomaka, što stvari se nisu kretale na bolje, što zapravo nismo imali, imali smo nekako prebacivanje odgovornosti, odnosno nije bilo ničije konkretne odgovornosti, što sve je dovelo naravno do posljedično do ove složene situacije. Ljudski pa i pedagoški za razumjeti je, da tako kažem, i jednu i drugu stranu. Dakle, roditelje koji su zabrinuti za sigurnost svoje djece, ali i roditelje dječaka koji ima sporno ponašanje, jer i oni žele da se problem riješi, a s druge strane, sustav mora osigurati svakom djetetu, dakle, osnovnoškolsko obrazovanje i uz pomoć struke koju ima na raspolaganju. Pa prije svega moram reći da sam ja isto pravobraniteljica sve djece, za svu djecu. Zato sam i nastojala i na jučerašnjem sastanku, a i prateći ovaj konkretni slučaj kroz cijelo vrijeme, dakle pratili smo i uključeni smo kroz cijelo vrijeme od kada je krenula zapravo neka ovakva složena situacija, voditi računa o najboljem interesu sve djece. Ono što je u ovakvim situacijama važno je da zapravo djecu osvijestimo da može doći do ovakvih nekih događaja, da ih zapravo osnažimo, da im damo jednu emocionalnu, socijalnu podršku i kompetencije kako će se oni nositi sa takvom situacijom. Međutim, istovremeno djeci moramo kao odrasli poslati poruku da ćemo poduzeti sve da ona ne trpe, odnosno da prava i interesi njihovi u takvim situacijama budu zaštićeni. E sad, kad govorimo o i medijskom izvještavanju, ministar je govorio o tome kad to eskalira, treba biti tolerantan, dakle, nabrijala se malo previše situacija, pa to ne doprinosi, ali opet ono što kažete, problem se nije riješio. Kako ste zadovoljni s medijskim izvještavanjem u ovom slučaju? Pa prije svega moram reći da mediji inače imaju izuzetno važnu i izuzetno pozitivnu ulogu u promicanju prava djece i općenito u otkrivanju zapravo nekih ugrožavajućih situacija za djecu, i o tome mediji i izlaze obavještavaju javnost. Isto tako mogu i osvijestiti javnost o nekim situacijama koje za djecu mogu biti ugrožavajuće ili nisu dobre. Međutim, ono što u ovakvim situacijama je izuzetno važno, što smo u više navrata apelirali, a apeliramo i opet, važno je ne iznositi detalje događaja, ne izvještavati senzacionalistički, jer to nije za nikoga dobro. Gledamo najbolji interes djeteta uvijek. Važno je izvještavati
izvještavati o pojavnosti, izvještavati o fenomenu nasilja među djecom, nad djecom, to je izuzetno pozitivno, ali ne iznositi pojedinosti događaja u kojeg je dijete uključeno. Dakle, ono što nema ugrožava... senzacionalizma, mm-hmm. Nema senzacionalizma, u konačnici i etički kodeks novinara kaže da je dobrobit djeteta iznad društvenog interesa. Jel? Prema tome, treba voditi računa kod svakog izvještavanja o djeci, a posebno u situacijama kada se izvještava o pitanjima nasilja, problemima nasilja, da se izvještava o pojavnostima. Više puta smo na tu temu razgovarali oko nekih prijašnjih slučajeva, oko dakle, tema koje mogu narušiti zaštitu i dobrobit djeteta i privatnost djeteta i obitelji i evo, škola u ovom slučaju koju nismo imenovali. Je li bilo izlazaka iz tih pravila? U ovom konkretnom slučaju ja moram reći da smo se već u mjesecu siječnju ove godine obratili prema medijima, ali sad smo ponovili. Ja sam i kroz svoje javne nastupe ponovila i rekla kako je važno da se ne izvještava senzacionalistički. Na određeni način mogu reći da je bilo pojedinosti koje možda nisu bile primjerene, odnosno nisu bile u najboljem interesu ove sve djece, ali i opet kažem, važno je imati na pameti da se izvještava o pojavnosti i može se time u velikoj mjeri doprinijeti dobrobiti djece. Ponekad neka javno izgovorena rečenica ili riječ, pa evo i svrha državne vlasti, zapravo pokrenu lavinu reakcija. U ovom slučaju roditelji su naznačili da traže ispriku ministra Fuchsa jer ih je usporedio s balvan revolucijama. Mi smo jutros na početku emisije pustili njegovu izjavu gdje se on ispričava i objašnjava kontekst da je bilo spominjanje blokada cesta, da je na to mislio, da u smislu da nije htio nikog s time uvrijediti. Je li tu ministar pretjerao kad se obratio evo i roditeljima? Pa moram reći da zapravo izjavu ministra neću komentirati. On je dao i sam pojašnjenje i ispriku, ali je doista u ovako jednoj složenoj situaciji u kojoj smo se svi našli, kao što je ova, bilo određenih neprimjerenih reakcija, odnosno određenih reakcija koje su vjerojatno potaknule ministra na ovakve riječi. Ono što je bitno je da zapravo sigurno okruženje, da zapravo rješenje ove situacije treba prepustiti struci. Struka treba naći, ne znam, primjereni oblik školovanja za dječaka, odnosno mora naći načine na koji će, evo, a ja se nadam da će to ići kroz ove mjere koje smo jučer dogovorili, da se osigura sigurno ozračje za svu djecu u školi, a roditelji trebaju uvažiti struku, odnosno trebaju vjerovati struci i trebaju na određeni način i postupiti po onome što struka kaže. Tko je dogovorio mjere? Tko je kreirao te mjere? Dakle, tu su bili roditelji i odvjetnici? Tu su bili predstavnici roditelja, odnosno bili su njihovi punomoćnici djece, odnosno bili su odvjetnici i bili su predstavnici svih institucija koje su uključene u razrješenje ove situacije. Znači, predstavnici obaju ministarstva, predstavnici Agencije za odgoj i obrazovanje, predstavnici škole. Pitam zbog toga što, dakle, neka sporna situacija će se sigurno dogoditi, pojaviti. Dakle, postoji određena matrica, postoji, da tako kažem, algoritam kako će se postupiti ako se dogodi opet neka iritacija. I što je zapravo funkcija pomoćnika u nastavi u ovom slučaju? Dakle, riječ je o djetetu koji nema nikakve kognitivne poteškoće za praćenje nastave. Zapravo mislim da smo jučer razjasnili da je dogovoren nekakav, ajmo reći, hodogram postupanja na koji način će se postupiti ukoliko dođe do nekih neželjenih situacija. Ono što je
uloga pomoćnika u nastavi u ovoj, ali i u svim drugim, svim drugim situacijama veći broj djece u Republici Hrvatskoj ima pomoćnike u nastavi. Njihova uloga je da zapravo pomognu učeniku u njegovom funkcioniranju, u načinu na kojem on funkcionira u razredu, znači u kolektivu, ali i na koji se ponaša prilikom odlazaka na odmor, ne u samom savladavanju gradiva, već u samom funkcioniranju u školi. Imali smo puno puta temu koja se tiče i ponašanja djece u razredu i porasta vršnjačkog nasilja i nasilja općenito. I uvijek smo u deficitu struke i stručnjaka. Je li se išta poboljšalo u tom smislu, evo, u ove protekle godine? Pa, nažalost, da. S jedne strane imamo i povećanje nasilja općenito u društvu i ono što je izuzetno važno uz stručnjake koje ste vi sada naveli, broj stručnjaka u određenoj mjeri ministarstvo je povećalo, govorim ministarstvo znanosti i obrazovanja, znači u školama je raspisan natječaj za određeni broj stručnjaka koji će popuniti stručne službe. Međutim, ono što bi ja apelirala i ono što je zapravo važno je ozračje u društvu. Mi u društvu, djeca zrcale ponašanje nas odraslih, a u društvu zapravo nemamo ozračje koje je u potpunosti prihvatilo nenasilno ponašanje. Mi deklarativno kažemo da ne prihvaćamo nasilje, stop nulte tolerancije na nasilju, stop nasilju, međutim još uvijek imamo situacije gdje nije u dovoljnoj mjeri prepoznato nasilje, odnosno ne samo prepoznato, već nije u dovoljnoj mjeri reakcija dovoljno dobra, dovoljno pravovremena i, ja bih rekla, i u dovoljnoj mjeri sankcionirana. Mi moramo prema djeci biti jasni, biti njima model, uzor ponašanja, jer to je zapravo više od onoga što mi govorimo, i na taj način stvoriti jednu opću atmosferu neprihvaćanja bilo kojeg oblika nasilja, pa i vršnjačkog nasilja među djecom. Imamo tu više važnih točaka, dakle tu je i obitelj, ovo što kažete društvo, dakle riječ je o nekakvom, ne znam, javnom narativu koji izlazi van, jesmo li svađalačko društvo, je li to arena moći? Pa, da, društvene mreže vjerojatno tu ne pomažu puno. Sve tome doprinosi. Ono što je jako važno, izuzetno važno, užasno važno, kako reći, je zapravo ta jedna prevencija, ta jedna preventivna aktivnost, ta jedna univerzalna prevencija koja će biti na razini obitelji, na razini društva, odnosno na razini škole. Škola tu ima izuzetno važnu ulogu, na razini zajednice, na razini društva, koja će, znači jedna univerzalna prevencija koja se će osigurati primjerene uvjete stanovanja djeci, koje će osigurati i mentalnu snagu, odnosno mentalno zdravlje djece, ali istovremeno koje će pružiti pomoć i podršku djeci koja će iskazivati određene potrebe, odnosno određene odstupanja od tog ponašanja. Važno je ono što želim naglasiti, da ta prevencija treba biti kontinuirana i da ta prevencija zapravo treba pratiti djecu kroz cijelo njihovo odrastanje. U tu preventivnu aktivnost spada i jačanje socioemotivnih kompetencija djece. Znači, kako bi se djeca osnažila, kako i na koji način se zaštititi, odnosno kako postupiti u određenoj situaciji. Trebamo podučavati djecu mirnom rješavanju sporova. Da, problema ima puno, vi ste ih puno naznačili u ovom iscrpnom izvješću. Evo, nedavno smo imali razgovor i vezano za UNICEF-ovu konferenciju, pa smo vidjeli da u nizu zemalja su otprilike slični problemi, međutim, sustavi malo drukčije funkcioniraju. Hvala gospođo Pirnat Dragičević na ovom razgovoru za Novi dan. Hvala vama.